Dobro večer, poštovani gledatelji. Tema večerašnje emisije može se sažeti u rečenici što se dogodilo u kazalištu u 2020. godini. Podnosno se nekako nametnuo sam od sebe, od svršetka igre do divnih dana. Beket već duže vrijeme gubi oznaku apsurda sve je zbiljski. Pa iako je godina bila zastrašujuća, nastoja ćemo se ne osvrnuti gnjevno. U tom će nam, nadam se, pomoći naši večerašnji gosti, redateljica Iveca Boban. Dobran večer. Dobro večer i redatelj Krešo Dolenčić. Dobra večer. Dobra večer. Kažem, redatelj, makar imate i puno više i funkcija zadataka u kazalištu i umjetnosti oko njega, ali to ćemo se dotaknuti tijekom našeg razgovora. Rekli smo nećemo se osvrtati gnjevno, pa za početak nešto, kad sam se dogovarala sa Krešom da bi pogledali što je pozitivno bilo u ovoj godini, umili, pa što je bilo pozitivno u kazalištu, je jedna Lijepa stvar, to je, dobili ste krajem godine nagradu Hrvatskog društva dramskih umjetnika za sve koliko umjetničko djelovanje u području drame. Mi vam čestitamo. Jedino je možda šteta da se nije moglo to zbog svih uvjeta epidemioloških malo ljepše proslaviti, ali vi ste u govoru koji je bio primjeren ovaj uvjetima, znači putem Skype-a, napomenuli da mi je ta nagrada posebno draga. Mislim vi ste poznati kao jedna od najnagrađivanijih umjetnica, ali istaknuli ste tu nagradu. Pa istaknula sam zato što mi je stvarno najdraža. Naime to je nagrada hrvatskog glumišta i struke. Dakle svih mojih kolega, svih suradnika s kojima sam surađivala i tako priznanje jako puno znači. Vi ste e, i u tom e, istaknuli u tom govoru, ali i u obrazloženju je osobito istaknut vaš pedagoški rad koji vam je e, jako važan i e, koji evo može nešto i o njemu reći e, krešo, jer čini se, tu ste se vi negdje prvi put i našli u, u toj jednoj e, segmentu. Mi smo se prvi puta našli e, na mojoj prvoj godini akademije ovaj gdje sam ja studirajući kazališnu režiju zapravo dolazio na satove pokreta koje imaju glumci, jel? I, ovaj, I nekako sam se uključio u, u, ovaj, u, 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 u tu radionicu kompletnu i čak sam izašao i na ispit kao redatelj. Ovaj, e, I tad sam dobio poziv života. Zapravo, Ici me je zvala da e, sudjelujem u Hekubi na Dubrovačkim ljetnim igrama u Dubrovniku. E sad, ono što ću ja sad vama reći. Dakle, da ja sad ovog časa dobijem režiju u Metropolitenu u Lincoln centru ili Oscara, nikad ja taj osjećaj ushićenosti i poštovanja ne mogu više sebi ponoviti, da sam ja u onom malom hitonu nijednom i sa ovoga željeznim mačem na onoj fantastičnoj Atačevoj sceni ispod Minčete, ovoga bio jedan od vojnika, imao zadatak, imao nešto i teksta naravno grupnog, ne daj bože sam, ovaj e, istovremeno e, dobio još jedan mali poslić u, u glumačkoj družini kod Mensla u Hamletu na Lovrijencu. Mislim e, i u tog trenutka sam ja bio osuđen na grad Dubrovnik. Kako tada tako i danas. Ovoga i zapravo je taj naš put počeo fantastično. Već je to jako brzo išlo dalje. Bio je to Exe Homo, 85. kultna predstava Dubrovačkih ljetnih igara gdje sam ja bio asistent i pomagao ovoga. Zatim jedna muka spasiti našega koja je išla u Splitu na prokurativanje. Zatim Univerzijada, zatim ono hrpa toga. Da bismo na kraju zapravo završili kao suradnici na drugoj godini MA studija Glume, ocijeka Glume, kao ovaj, ravnopravni suradnik. Imao sam tu čast i imam sa Ivicom da ovaj, radimo diplomsku godinu naših mladih glumaca. Ravnopravno. Eto, jedan prekrasan put za mene. Ja bih možda dodala što je jako važno. Meni se čini. Kad je on banuo, drugačije ne mogu reći, pitao da li bi on mogo raditi pokret. Ja sam rekla kako ne, što nije bilo uobičajeno da redatelji jednako tako stvarno se skinu i rade pokret. Ali on je to radio kao da je student glume. I odmah sam bio je izvanredan, odmah sam prepoznala taj će daleko dogurati. <laughs> Tako da e, zaista surađujemo na intervale vrlo e, tjesno. Njegova doprinos kad sam radila muku spasitelja našega je bio velik. A posebno mi je užitak sada kada radimo sa studentima akademije doduše ja ove godine ne radim jer sam rizična skupina čekam da se cijepim ali to je izuzetan užitak i to se odnosi i na ovo vaše pitanje te moje pedagogije odnosno pedagoškog puta koji sam imala sreću da sam bila na akademiji da sam mogla raditi eto sada već sa preko 50 generacija glumaca. I zapravo ja niti u radu sa studentima, niti u teatru nikad nisam odvajala pedagogiju od umjetničke kreacije. Je to tako međusobno povezano. I istog mog rada onda su se izrodila, odnosno stvorili smo niz predstava. Uh, koje su bile prvo ispitna produkcija na akademiji, a kasnije su igrale u ITD u, u Exitu. Još karo... danas igraju. Da, još danas, još danas igraju. Još danas igraju. Ja. Od prvih pozdrava koji su odigrali preko 600 puta i obišli smo cijeli svijet uh, do kako misliš, mene nema koja je isto sad već 600 puta odigrala. Dakle, uh, nešto jako lijepo se događalo što je bilo ujedno i prilika mladim glumcima studentima da prvi put zaigraju nešto svoje jer sam ja jako njegovala u tom uh, pedagoškom procesu uh, to autorstvo u kazalištu to znači da su oni i stvarali tekst i cijelu predstavu smo skupa ja sam na neki način im bila neki vodila sam neki mentor ali to je jako lijepo pa možda da se o tom fenomenu pozdravi, kažemo, kroz jednu drugu vizuru, to je i poznat fenomen zaista i i danas srećom je snimljena, može se pogledati. Ali vi ste u to doba, to je bilo zapravo i zlatno doba ideja, vi ste tu i na akademiju dovodili strane režisere, stručnjake, koreografe, pa možda koliko je to značilo mladim tada ljudima u Jugoslaviji, još da se tako susretnu s tim, Cecil Beri i ne znam. Pa to je od neprocijenjive važnosti. Onog momenta kada smo mi sa pozdravima gostovali na, na svim tim svjetskim festivalima u Nansi, u Karakasu, u Berlinu i da sada ne nabrajam, ja sam preko predstave onda došla i u kontakt sa vrlo značajnim svjetskim autoritetima na polju kazališne umjetnosti. To znači, e, bila sam u bliskom kontaktu sa Peterom Brukom, sa Jiržijem Grotovskim, sa e, kasnije sa Menclom, pa sa Stopardom. E, I to je bila jedna mogućnost da sam bila tako se zbližila s tim ljudima. Recimo sa Barbom smo radili e, mjesec i pol radionice zajedno. I onda sam ih sve koliko sam mogla i koliko su oni mogla, uh, mogli uh, zvala na akademiju da nešto od te svoje umješnosti i umjetnosti i svjetonazora na kraju krajeva da to predaju studentima. Danas to može da ne zvuči tako senzacionalno, jer je više mogućnosti i stipendija, granice su otvorene, ali to je onda zaista bilo e, rijetka, rijetka stvar, rijetka privilegija. Da tako. Pa i danas to zvuči, znate, jako... To, e, jedna stvar je kad ti možeš to preko Zuma, što možeš... Sad svi su kursevi preko Zuma, sad i ovaj, i, ili su... E, možeš na, na, na kanalima pogledati velike glumce pedagoge viditko ali je u kazalištu taj osobni kontakt taj je zapravo to je najvažnija stvar koja, koja uopće može biti prema tome da, i neprocjenjiv je i, i nemjerljiv ne samo između izvođača i redatelja ili onoga koji gori, nego izvođača i publike Eto, sad ste dotakli baš tu bolnu točku prošlogodišnju koja se još, nažalost, proteže u ove godine, a to je da kazališta, ako i imaju predstave, imaju vrlo ograničen broj publike i to zaista više sliči na neko posvećeno mjesto gdje samo privilegirani mogu tu sudjelovati. Ja sam bila na nekoliko predstava, dogodila mi se čudna stvar da sam bila strašno uzbuđena i svi smo nekako koliko nas je malo bilo pokušavali dati sve od sebe, evo tu smo. Jel? Što mislite? Kako... Pa ja mislim da je, da je ova godina, i to je nešto pozitivno što se događa, prvo dokazala da je publici kazalište potrebno. I oni zapravo i u ovim uvjetima hrle u teater, ali ih ne pripuštaju sve, <glede> jako ih je malo prisutno. Ali oni koji su prisutni, oni su kao na neki način još više prisutni. Gotovo da imaš osjećaj kao da na neki način duplu podršku daju onima koji su na sceni. I ja moram reći da da cijelu godinu kazališni stvaraoci rade predstave. Mnoge predstave su oni dovršili pa su sad na čekanju da se počnu igrati, ali ovo što se događa recimo sada Mario Kovač i Petra Radin, oni sa grupom glumaca putuju dnevno i obilaze tri sela, igraju predstave. To je izvanredna inicijativa i izvanredna dokaz šta se skazali šte mogu, jer oni stvarno donesu i sreću i neku maštu i, i ta djeca su jedno vreme izvan tih stresnih okolnosti. To je fantastično. Sada, kada je gospođa Ivica spomenula, vi ste uspjeli ove godine tri e, projekta napraviti ipak, i to u Splitu, Split u Varaždinu i Zagrebu. Za, Zagrebu. Jesam, ja, ja sam puno išao u kazalište. Ja bih se samo na vaš uvod malo na rekla ova godina je bila zastrašujuća. E, povijest umjetnosti i kazališta je prepuna zastrašujućih godina od zabrane teatra za vrijeme Elizabetinskog kazališta, pa recimo, pa od Francuske revolucije, pa recimo što, da, preskačemo sve to dalje, da, dođemo do, Prvog svjetskog, pa procvat umjetnosti nevjerojatan nakon Prvog svjetskog rata koja je najstrašnija klaonica bila u povijesti čovječanstva. Pa govorimo o 30-ima, ovaj, o jednom teškom olovnom vremenu, pa govorimo o poslje, pa post 45 ovaj, u, Jugoslaviji, pa zatim u Hrvatskoj, pa 60 Pa povijest povijesti ovaj, umjetnost se uvijek je ta koja prva se izvlači, koja prva još za vrijeme trajanja toga kreće. Kazalište kao osobni kontakt je uvijek bilo važno. Svi neki veliki kazališni pokreti nastajali su uvijek uh, upravo u tako teškim vremenima i ne baš u velikim centrima. Spomenula je Ici Barbu, spomenula je Grotovskog, ne zna se ovog časa gdje nastaju neki zameci koji će sigurno Ovogaj, e, e, siguran sam u to, o, otići u neko novo vrijeme, u neko vjerojatno novu poetiku, možda i sasvim različitu dramaturgiju. Evo, neki dan sam gledao m, ovaj, Višnjika od Bobe Jelčića koji je baš napravljen za Zoom, koji je fantastičan, koji je sjajno se uklopio točno u Čehova i točno je bilo, je, bilo je beskano dirljivo kad na koncu se otvorio ekran i onda svi mi koji smo bili tamo smo se uzlazili u male kvadratiće i svi smo pljeskali, bilo nas je jedan podjeno 300-400. Ne kažem da kazalište treba završiti na Zoomu, ne daj Bože. Ali to je recimo jedan projekt koji sam prvi put vidio da nekakvog smisla ima to što se radi. Da, uspio sam napraviti tri predstave. Uspjeli smo od 14. veljače ovoga 20. imati premijeru velikog mjuzikla Bambina u HNK Splitu. Ovaj, napisala ga je moja Ana Tonković-Dolenčić i Neno Belan ovaj e, odigrano je 13 rasporodanih predstava, bilo je 27 sedam ih je bilo ali čekamo da se to okrene da obiđemo valjda cijelu, cijelu regiju ovaj, bili su to majstori, jedan friški tekst Anin ispod Čekića o, o potresu korona komedija koja je rađena u teatru morzga kod Ecije dakle o jednom nezavisnom kazalištu koje svejedno odigra preko 150 predstava u ovako jednoj godini i cigle Svete Elizabete, Vida Baloga, komedija u ovaj u Varaždinu. Naravno, sve njih povezuje određena lakoća, određena vedina. Mislim da ljudima treba sad dati nekakvu, nekakvu, radost, treba im dati smijeh, treba im dati ovoga uh, jedan... Ne kaže, nije to bijeg, nekako treba ti negdje biti lijepo. Pa taman, ako ćemo i tako, taman i plakao, taman je došao, ali čut riječ glumčevu sa pozornice je toliko važno to je, tera, to je terapija doista je mislim da publika koja danas ide u kazalište ja sam puno predstava sad gledati u zadnje vrijeme i volim sjest ovoga u kazalište i sa to je jedna posebna koncentracija to je jedna divna koncentracija glumci moram reći uživaju to znam iz prve ruke jer to sad nije ono nisu sad pretplate pod moraš nije se sad žena dovela pa ti do ono, ali energija koja iz gledališta ide sad prema ovoga, ulici uživaju u svojem poslu i mislim da, će, da nam slijedi jedno ja sam optimist ovoga jesu strašne godine strašna su stradavanja ali e, prva će e, vjerujte umjetnost će prvi krenuti naprijed i prvi će vratiti nekakav optimizam i osmih ljudima kad govorimo o tom repertuaru što i kako igrati, vaše su poznate predstave koje ste radili tijekom domovinskog rata. Spominjimo Hekubu koju ste onda napravili i 1991. možda jedna najpotresnija ratna priča, pa do Medeje, da sad vaše da ne spominjem sve. Sami ste jednom rekli da su najviše ljudi koji su bili najviše pogođeni u ratu vas bodrili da upravo to igrate. ste se vi pitali pa šta ćemo to? Kako vi vidite sebe u ovoj priči? Malo prije ste mi rekli pa svi smo se promijenili ili mi, naravno da će se i kazalište promijeniti. Kako sad promišljate vašu redateljsku, pedagošku e, budućnost? Ili e, imate već neki prozor? <laughs> pa imam, imam niz nekih ideja koje bih još uvijek volila realizirati, jer još imam snage, još imam volje, još sam uvijek entuzijastična. Ovo što ste spomenuli, ja sam stvarno se u jednom momentu htjela prestati baviti kazalištem. I onda, jer sam mislila da je važnije pomagati ljudima, bilo je toliko uh, uh, nekih patnji okolo, da sam mislila da ću biti tamo potrebnija. I onda me Mlikota, gotovo za ruku, on je bio moj student, i rekao, molim te, pomogni mi da napravimo Hamlet mašinu, prvo na Akademiji isto. I to je poslije bila jedna potresna predstava. Uh, ja sam se uvijek bojala tih reakcija ljudi kada uh, u nekom ogledalu, kazalište je i ogledalo, vide svoje patnje jednako u Hekubi, jednako u Hamlet mašini i sad u smrti Bro Bronskoga. Uh, ali uh, ljudi su rekli da im to pomaže da na drugi način dožive svoju uh, traumu. I to je uopće kazalište koje uh, nigdje na svijetu uh, čovjek nije tako sam sa sobom, dakle sa svojom unutrašnjošću, sa, sa svim što se događa. Uh, to je neka transformacija uh, i u zajedništvu kao što je u kazalištu. Jel? To zajedništvo je i taj susret koji je u tišini ili u smijehu ili radosti ili čak sa suzama, ali uh, uh, to je neko sveto zajedništvo i uh, uh, mi svi koji radimo kazalište ja sam to spominjala uh, da smo mi uh, zapravo zaraženi sa plemenitim virusom uh, uh, virusom kazališta kao što je arto rekao da kazalište mora biti taj istinski zajednički doživljaj da mora biti jako uzbudljivo prodorno jer je to čudo. To je čudo koje se događa, koje onda mijenja i nas same, koji stvaramo predstavu izvođače, ali i publiku. Ima uh, uh, puno... Uh, uh, često mi se znalo događati poslije predstave da mi je došla publika i rekla hvala vam puno, vi ste me promijenili. Ja sam rekla kako sam vas promijenila, kaže ja potpuno drugačije sada vidim i ono što radim i ko sam ja to su, to su fascinantne stvari. Kazalište je stvarno magija i čudo. I eto, mi... Uh, uh, mislim da ćemo zaraženi uh, sa tim virusom, plemenitim virusom uh, se i od ovoj sadašnjoj situaciji, ali da ćemo onda i, i sa puno još više elana krenuti i dalje. Evo, Krešo, vi ste u jednom intervju rekli, ako mi se to svidjelo, da je virus taj nekulturan, da on ne dolazi u kazalište. Više manje je to i činjenica. I, I mislim, poznati ste po tome da radite predstavu koju publika voli, a da ne podilazite. Evo, sad sam se sjetila da je Hrvatska televizija nedavno, napravili smo u jedan isto pothvat iz Varaždina, vašu predstavu čini barona Tamburlana, sa vrlo malo publike, ali glumci su zaista dali sve od sebe i makar smo se svi, svi se smijemo i to je komedija, baš ima neke i duboke tuge u tome. Mislim, sve vam je uspjelo u, toj, u tim pričama. Pa da, ja, ja volim raditi komediju. Ne znači da uvijek volim raditi komediju, ali ovaj, volim raditi komediju. Čini barona Tamburlana, dakle, tekst iz 1800. -te, nepoznatog autora, sa jednim divnim ansamblom, stari, kajkavski, koji evo ga su ga ljudi razumjeli gdje god su ga gledali. Bilo je lijepo ovaj te reakcije ovaj, čitati iz cijele Hrvatske. E, I zapravo smo do, dali neku, aktualizirali smo ju do, neki, do neke mjere. E, u publici je bilo, ja mislim, desetak ljudi koliko je moglo biti tako nešto. Ovaj, e. Međutim, smo ju radili za kameru, prenijeli smo ju i veselim se kad će se dvaraždinski HNK napuniti ponovo, pa ćemo ju pa ćemo ju ovoga e, ponovo igrati. To je, znate, veli, veli ovo što ste rekli da je virus nekulturan, to sam ja Eciju citirao, ali e, dodao bih na Ici jednu stvar, ono je da smo zaraženi virusom. Ja mislim da smo mi jako religiozni u tome, da je kazalište je jedna vrsta, taj, taj ritual kojem pristupamo, ovogasti to poštovanje koje pokušavamo i mlade studente i glumce naučiti dakle da je pozornica jedno doista sveto mjesto e, bilo koja pozornica sad ovaj studio ovdje u trenutku kad ga proglasiš pozornicom proglasio si mjesto na koje dolazi e, Talija a kad Božica Talija dođe to stvarno se e, znate uvijek ću citirati ja, moja prva asistentura u životu e, ozbiljna u HNK-u bila je Ajaksaja profesor Habunek ovaj e, radova Ivšić, imao sam ga priliku i sreću upoznat, i ovaj, tako i iz meni frangeš neven veli znaš ovoga, koliko ti daš toj pozornici toliko ti ona vrati natrag ja sam tad bio klinac ok dobro to ne zna. to je toliko velika istina to je toliko velika istina taj, taj povrat natrag to taj ako, ako dođeš sirokog srca otvorene duše s tim svojim umjeteonstvom, ovoga e, e, ponizno nemaš pojma možda ne, ne mora to uvijek biti ni dobro ni kvalitetno ali rekli smo dobivaš neku, neku energiju natrag unutar tog ovo što ici veli zajedništva ansambla publike i publike ansambla i svih nas pa, vjerojatno iz ovog svega što razgovaramo bi ovo za, zaista to strašno vrijeme, jer gdje to i virus i ti strašni potresi nešto što ne možemo, rat nekako ipak će prestati, a ovo ne možemo predvidjeti. Ali čini se kao jedna šok terapija. Možda i neke stvari su ukazali što bile malo zadrijemale, nije sve bilo idealno i tako dalje, pa možda je najbolje da se iz toga izvuče što najpozitivnije. Se sad sve ogolilo, sad se točno vidi što znači voljet kazalište i radi dobro kazališta, tako mi se Zato li nema čovjeka koji nije uzdrman sa ovim svime što se, baš uzdrman, potres, a potres potresa, još je stvarni potres, i u takvim situacijama se zapravo preispituje čak i bitan identitet osobe. Nema sada čovjeka koji ne razmišlja na drugi način o onom što je bitno, što je prije bilo potpuno nevažno. I tu se događaju, ja isto uh, volim gledati, uh, ne tragično, ali ja mislim da se tu neke vrlo vrijedne stvari događaju u svakom pojedinom čovjeku. E sada samo da to ne zaboravimo i da ponesemo uh, dalje. A što se tiče kazališta uh, i nas koji radimo, Evo, ja znam i on i, i bilo ko se ozbiljnije bavi. Kazalište traži veliku požrtvovnost, predanost, eh, hrabrost na rizik. Ali ono što vraća natrag, što Krešo kaže, eh, to, to je eh, čudo, to je misterija, to je eh, stvarno eh, istinski doživljaj. Ja evo mislim da dolazi neko vrijeme zanimljive kao bih rekao, zanimljivih dramatuških prosedeja. Kako smo sad, evo, mi smo sad svjedoci nekog, ne možda za 20-30 godina će biti neka druga generacija koja neće biti svjedoci tako gene šok terapije, evo, koja nešto mijenja, koja mijenja, ev, dakle, kao bih rekao, to sam rekao nekim svojim studentima, eto sad, dakle, postoji neka, razlika u tome kad prije par više godina radio si neku priču s koja ima neku svoju budućnost i šta će biti posebno. Možda sad neće biti ništa, možda te budućnosti više nema. Možda neće biti, možda se ona prekine. Osvješteni smo da se ona može, vrlo jasno, gledam i kod, kod djece, kod klinaca, kako doživljavaju, kakvim elipsama doživljavaju ovoga priče. Puno drugačije nego možda prije neću sad reći 20, 30, prije 5 godina, ovoga, mijenja se percepcija. Mislim, to sve može utjecati na, na, ovaj, i sigurno hoće na jedno pomicanje kvalitete, na jednu ovaj, novu kvalitetu, novu razinu i moramo biti za to otvoreni i spremni. Ovaj, ja se zapravo tome, ovaj, ako smijem tako reći, veselim s tim nekim novim mladim ljudima koji će doći, koji iz ovog svega ovoga će nabujati nekakva, druga, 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 drugi jezik, ali uvijek, naravno, unutar toga I, rituala. I ja mislim koji... silna, silna znači energija. Silna energija, da. A znate, a s druge strane, nismo mi dešifrirali još niti Eskila, to je prije dvije pol tisuće godina. Tko smo mi da mislimo da živimo u neko baš jako loše vrijeme sad i da se sa nama sve završiti? Mislim, ne. ovoga i da će, da će to... Ne, ovaj, eh, pa, jedan je vijek ljudski toliko kratak da un, unutar njega, ovaj, ako uspiješ nešto malo naslutiti od Šekspira, od Moljera, od Brehta, od nekoga, već, već, već je to puno. E prošla godina ne možemo ovaj, kad se osvrnemo na nju ne spomenuti sjetiti se svih velikana hrvatskog glumišta puno nas je njih napustilo, ali zašto bi to bilo neki komemorativni skup? Oni su nas zaista, trajno su s nama u našim sjećanjima, u snimkama, u pričama i zapravo i mladima znače nešto kroz povijest hrvatskog glumišta pa bi voljela da kroz razgovor ovako i se prisjetimo nekih, evo možda za početak, Pere Kvrgića koji je možda na neki način i odredio vašu odluku da idete na Akademiju sa jednom svojom ovaj, je, ulogom. Ja sam gledala predstavu uh, Pere Kvrgića, odnosno to je radio uh, George Paro, uh, uh, Mesar iz Abvila i uh, advokat Patlen. I u to vrijeme sam mislila da ću još uvijek studirati, uh, biti koreograf, baviti se plesom, aktivno sam plesala. Međutim, nije bilo akademije. Kad sam ja vidjela tu predstavu i te, to majstorstvo glume, Pere Kvrgića koji je mijenjao uh, u sekundu se pretvarao, transformirao u razna lica, igrao na sceni uh, uh, razgovor i konflikt sa drugim licem. Jedan i drugi je bio on, dakle, stvarno vještina fantastična. Uh, da ne govorim o ekspresiji koja je bila i tjelesna i govorna, uh, čuda. I onda sam rekla pa to ja želim raditi, to, s tim se ja želim baviti i stvarno mi je bio pravi trigger, odnosno okidač da se upišem na akademiju za razliku od mnogih predstava koje sam gledala u to vrijeme koje su bile isključivo govorno, govorne i manje su me interesirali. I onda u Speru je vezano još nešto iz moje prakse života, kada sam sa Juvančićem radila u Gaveli školu za lude i eskurijal, onda kako je to Jupa znao, to može svjedočiti i krešo, eskurijal su igrali Drago Krča i Pero Kvrgić. Dakle, Drago Krča je meni bio profesor na akademiji, Pero Kvrgić je bio ono veličina i Jupa je rekao, Ajde, to ćeš ti s njima riješiti. I ostavio me na probi jedno, dva, tri dana sa uh, krčom i sa perom. Ja sam imala užasan strah. I ono malo što sam znala, a znala sam dosta što se tiče pokreta jer sam završila tu školu uh, plesa, uh, prestravljena sam bila. I onda je meni Pero rekao, uh, vidim uh, da, ste, da se bojite i da vas je strah. Vjerujte mi, meni je više strah. Uh, uh, ja pojma nemam. Ja sam uvijek budala i neznalica kada počnem nešto raditi, ali mi ćemo se igrati. Mi ćemo probati pa ćemo se igrati i osjetit ćemo šta je dobro. <Mile dizzy> i uglavnom je skinuo uh, uh, cijeli taj uh, uh, <pet brewery> uh, strah i super smo napravili predstavu gdje on mijenja u jednom momentu je luda, a onda je uh, kralj. Tako da je uh, Pero bio zaista izvanredan i evo u odnosu prema jednoj za njega balavici ono dobro uh, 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 u to vrijeme. I ovo što vi uh, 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 govorite, oni je, je teško kada čovjek ode, pogotovo takvi iznimni ljudi. Ali eh, oni su na određen način inspirirali i odgodili cijele generacije glumaca. Potaknuli. To živi sad u tim glumcima i ti glumci će to predat nekom dalje. Dakle, u tom smislu, ne samo što ih možete vidjeti u snimljenim nekim predstavima, u tom smislu su oni besmrtni. Tako se... Pa meni danas najviše znači ovo što sam uspjela prenijeti svojim studentima i glumcima. To je neprocijenjivo blago i kad ja vidim da neko na osnovu onog što smo mi radili sad sam dalje ide, to je velika sreća. Da, pa to je možda i u vašem pedagoškom radu, ovaj. važno da ste sve te ljude poznavali, s njima radili, evo, napustio nas se i Mustafa Nadarević. E... <hle> ha, joj, mujo. Dakle, šta ja rekao, e, on je bio jedan jedan nemogući ljubavnik kazališta. Tako je možda jedno s drugim da, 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 ne ide. Ali e, možda je on bio jedan... Opi... Ja zapravo ne znam zašto sam, kad sam se ja točno odlučio ići na kazališnu režiju. Ovaj... E, bio sam u toj čuvenoj dramskoj grupi klasične gimnazije, ali, o, ali mislim da je jedan od okidača bio da sam ja gledao sedam, osam puta Dunda Maroja od Ivice Kunčevića. Bez prestaka sam ja hodočastio na to u HNK. Ovaj, e, Ja bih sad mogao ponoviti o, ovog trenutka intonaciju, čak i Mizan Sen iz te predstave, se sjećam, točno ono gdje je bio, šta je radio, kako je skakutao, nevjerojatno, i e, ovaj, scene neke njegove s Petrunjelom i to, i monologom, komple... i eto me već za par godina kao asistenta ivici Kunčeviću u Siranu de Beržeraku ovaj, e, gdje sam istatirao po sceni. Ovoga. E, I zatim zapravo jako bitan trenutak, a to je Ludi Dani u Gaveli, e, Paolo Mađeli, gdje mi je potpuno istu stvar napravio kao e, Jufa Ici. Mi je Paolo bi me osta, ostavio, me s njima i rekao je, ajde ti sad tu scenu, a neka scena, Bože Isuse, komplicirana puno. <laughs> i to nešto, I ode, <laughs> I ovaj, i sad na, Helena Buljan, Mujo, Bož Daralić, uh, Anja, aj sa njom sam mogao bar ona ova ova, ova to sve smo generacija. I sad ti tu nešto ovaj, mislim i toga. I ovaj i tu smo nekako uh, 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 ko jedan bio s mujom, uh, ni, ni, nikad to ne može zaboraviti. Nikada. Ja sam radio lude dane prije dvije godine um, o, o, na iskao ispit. To su, dakle, Bomaršeo Figaro f, Pir i von Horvat Figaro se rastaje. Radio sam to sa studentima. Ja i, ovaj, i čitam taj tekst, dakle, dobrih koliko je, 30 i više godina nakon te predstave. Ja sam imao kompletnu... Uh, uh, E, zvučnu sliku svake njegove rečenice ovoga kako je izgovorio. Ne, ne, neopisivo je ovoga e, gnjavio na sceni. Ovo, do, nije dopušto, on je bio beskano drag bio. Ovo, mu, mu, Nikad, nikad ništa nije napravio ako to nije bilo iz ljubavi. Baš nikad. Ovo, ali na sceni je zatražio E, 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 oj, vojničku profesionalnost i strogost. Oj, nisi smio pisao, znao je oni kolegama, a go, čak i publici, viknu da prestanu ovoga više otvarati te bombone i ovoga izjevati, kašljati i ovoga i, i sve tako. Oj, ali je jedna divna duša. Mislim, m, strašno mi je teško što ga nema ovoga strašno sam sretan što je bio dio mojeg života i zapravo je još uvijek i ovo što velici ne nestaje to. Postoje snimke, postoje od ovoga, postoje, tu je on, kako bih rekao, to je ta energija koju je jednom sam u vidio, a kamoli sa njim radio je ovoga, neće nikad nestati. Dakle on je moj prijatelj za, za uvijek. To je ono što je kazalište da je kad tamo sjediš i kao publika, što zapravo za uvijek zapamtiš ili, ili dojam, osjećaj, to ostaje. Evo, napustio nas je i zadnje od četvorice postgavilijanskog kartela Božidar violić E, isto od njegove znamenite predstave možda najdugovječnije <laughs> Mrduša Donja Mirisi Zlato i Tamjan mislim e, to je isto bila prilika da se malo prisjetimo tih velikih velikih predstava koje je napravio od mislim on je čak i radio Beketa o očekivanju Godoa i patnji gospodina Mokinpota mislim predstava koju sam ja gledala kao djete <laughs> a još je, kao što vi kažete, još ju točno pamtim ton, sve, sve što se događa. I bio je iznimno uh, uh, vrijedan pedagog. Njegova pedagogija rada sa glumcem je bila nešto stani pa gledaj. Naime, on je znao, posebno kod glumaca koji imaju zatomljen talent, a vrlo često najtalentiraniji su uh, vrlo uh, skriveni, sramežljivi i uh, gotovo da drže taj tale, talent, boj se pustiti ga van. On je znao sa njima tako radi da bi u jednoj probi uh, isprovocirao taj talent da se pojavi i onda kad se glumac osjeti, odnosno student glume, da se to pojavilo, onda kao da se rodio u tome je bio zaista vrhunaravan I, i to je i u tom smislu veliki gubitak. Makri, on sam za sebe znao i puno je pisao, ne pišu svi ove režiseri puno, ali on je pisao par knjiga i baš u knjizi piše kako on kad radi predstao, ja veli ne znam kuće, nemam ja nikakva rješenja, ne znam kuće me to dovesti, nego kroz rad. Vjerojatno je to onda i u pedagogiji mu bio neki da. Pa to kao... je jedini način da se predstava radi. Pa kud bi došli, kad ga ja počnem raditi predstavi, da znamo kako će ona izgledati, pa ne bi ju počeli raditi. <laughs> pa je, on je. s jedne strane nije znao, zato je bio dobar režiser, a s druge strane on svako lice gotovo u sebi odglumio on je zapravo neostvareni glumac i to je pričao nama na akademiji još da se on bojao da imao pre jaki su bili njegovi kompleksi i zato da se nije odlučio biti glumac, a bio izvan redan glumac. Svi smo On je, pa da. On. Svi smo neostvareni kukavice <laughs> koji nismo puno šetali Dobro, ja malo ješam. <laughs> ja sam da. isto nešto Pa je, pa da. to je, uh, To je nešto što je bitno. Vi ne možete raditi sa uh, uh, glumcima. Teško se radi ako vi to ne osjećate. Samo je sad pitanje, ima nekih redatelja koji u tom postaju autokratski, odnosno zahtijevaju nešto, to je uvijek tako tanana suradnja. Ja sam najviše naučila od svojih studenta i od glumaca. On je rekao zanimljivo, volio je isto, je režirao opere, kao, makar je bilo žao da ga tako malo zovu ili obožavao glazbu i rekao je, meni je smiješno da kažu da je dirigent slično režiseru. Veli, to nema nikakve veze. Ja bi sve dao da, sam, da mogu biti dirigent, jer ti si na kraju opet s njima, veli, i u tom činu a režiser odjednom, kad je najvažnije, nestane. Niko ga ne treba više. To je taj trenutak užasno žalostan. Kad te više niko ne treba i zadnjih dva, tri dana samo gnjaviš po svima smetaš. to treba osjetiti no, i onda smetaš. se ti. A, da, <laughs> <laughs> Ali Da, da ali tu, tu razliku, to često spoređu dirigente i režisera, to već i Gavela pisa o tome da to nema nikakve veze. Jer stvarno divno je bit dirigent. Isuse Bože, oh, kak je to lijepi posao. prekrasan. Manje se baviš psihologijom ali ono što kod Boška je jedna stvar, tako ja se uopće ne osuđujem o njemu ništa reći zato što sam više puta slušao njegovu e, onako e, iz rukava analizu pojedinog glumca ovaj, e, koja je bila nevjerojatna. Toliko duboka, toliko doista nevjerojatna, on, on bi onako proizveo esej o čovjeku o, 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 za koji, za koji e, sve ti je bilo te sekunde točno jasno, na Tanjuru, kako bi ga kako bi iz nekih sitnih, i kako je on to znao uobličiti, formulirati, tako da se ja o tomu, ja, ne, ja nikad nisam upoznao nekoga koji je tako znao fantastično mm. ovoga, pozicionirati glumca, njegovu psihologiju, njegov habitos, taj, taj, i zašto on je baš takav kakav je. I mora se reći da je on zadužen, mislim možda je pre teška riječ, on je stvorio Peru Kvrgića on je stvorio peru krgića i to ga je ne samo da je radio s njim mokim pota nego je on radio s njim i korupciju u palači uh, pravde gdje je pero jedanput je taj dramski talent iz pere kao što je kasnije znamo da je bio svestran ali u početku to nije bilo jasno vrlo lako je mogao završiti u fahu uh, nekom samo da igra nešto ali uh, uh, boško je znao u njemu prepoznati i, i, i taj talent i isprovocirati taj talent. Evo, spomenuli ste Dubrovnik, napustio nas je legendarni koreograf, plesač Miljenko Vikić koji je na puno, mislim, kažem Dubrovnik jer je tamo i živio, umro u Dubrovniku, ali i obilježio na neki način i Dubrovačke ljetne igre, neke od e, najpoznatijih predstava, on je radio scenski pokret i tako. Evo, kako, kako ga se sjećate? Ja se njega sjećam divno ovaj, napustio nas je nije dobra riječ. Sad kad pričamo o tome pa smo se stavili ih nekoliko na hrpu, to što su neki svi ti ljudi recimo mene naučili, ja osjećam ponekad ja to ponavljam, to je kao da bi upisan neki program, nekako živi u meni, nije postojao veći navijač za predstavu koju je radio Miljenka Vikića ne daj ti, dragi Bog, kad bi on radio s tom predstavom, mi smo radili nekoliko predstava, ovoga, da bi netko imao nešto za prigovoriti, da se ovo, taj je bio te sekunde, ovoga, tako ušutkan. Miki je bio toliko fantastičan navijač. On je najviše dio svog života i najviše predstavna napraviti sa Ivicom Kunčevićom. su bili nerazdvojni, fantastični, sjanji. Tu smo se i upoznali. Ali od onog, one fotografije Mikija iz 50-ih u krzenom kaputu, na šminkam predivnom, ovoga, u jednom siromašnom gradu, pa do jednog čovjeka koji zapravo cijeli život nije napustio taj veliki jedan bon vivanski, jedan gospodski stav ovoga, gdje, gdje kad si ga imao u predstavi, znao si da, si imao, da imaš da ima, kad je on pristao raditi on danas imaš navijača da je on s tobom uh, propao prošao tu je on i, ovoga, i ta ljepo, taj osmijeh i njegov ovoga, i ta zafrkancija koju je on znao donijeti na probu je bila fenomenalna i to zapravo ostaje ostaje ti taj odnos kao što mi recimo od, profesor, od vlade habuneka uh, uh, gledajući njega naučio sam raditi sa zborom ne znam zašto i kako ali tako i još uvijek to koristim ovoga, e, gledajući Mikija, ovoga, neke stvari ovoga ubereš. Pa tako nisu umrli. Da, pa on je obilježio i moram reći zlatno doba televizije Zagreb, svih oni šova e, i zabavnih emisija. Uvijek je bilo i Miljenko Vikić, jel, e, njegovo ime. E, verim, zaista, evo, kad nabrajamo, sjetimo se i Špire Guberine, ostaje Hermina Pipin Đurđa Đulđa Ivezić. Pa Špire Guberina to isto čudo. On je u privatnom životu frfljao muca onog momenta kad bi ušao na probu, odnosno čim se počelo pojavljivati lice, čim ga je on naslutio, on je počeo govoriti kristalno, jasno i bez zamuckivanja. To je još jedno svjedičanstvo što teatar može. A da ne govorimo o njegovim kreacijama koje su nezaboravne. Najbolja špirina, bila, on je, njegova prva uloga u HNK-u je bila mrtvac. E, mislim u Gianni Skikiju, da je glumio ovoga. Ove, ove, I onda je tako je meni došlo prije, ono, ne, nekoliko godina. Rekao, ako ću ja šta raditi u HNK, ako ima nešto da se statira neki mrcac, da bi on završio svoju karijeru onako kako je u HNK i počeo. Da bi on, ne bi on ništa govorio, ni glumio, ako on može negdje On je to vrlo ozbiljno rekao, bi je ružno smiješno. O, ga stvarno to mislio. Evo, sad sam se prisjetila da je ovaj, otišla i Vera Zima, a zapravo Evo, ona je u jednom svom intervjuu rekla što je nju zapravo e, na Akademiji najviše e, motiviralo. Veli. To je bila Ivica Boban i e, oko pozdrava koji su raste, veli ona je uspjela sve te dečke s kojima je ona bila i u klasi veli, izmotivirati tako nevjerojatno da nijedan od njih više nije mu palo na pamet da bi išao u teatar tipa HNK, krenuo se svojim ovim putom. Tako sam se i ja našla u tome bila je u baladama Petice Kerempuha i onda je reka, ja sam bila sedamnaest dana u angažmanu u Gaveli kad mi je Relja Bašić ponudio da teatru u gostima da igram čarubu. I ja sam otišla. To je bio taj, evo, upravo ste vi s tim svojim eh, pedagoškim djelovanjem nju, kako po njenim riječima, eh, obilježili. Pa je, to je bila generacija... Eh, ova pozdravaška, e, eh, Vukminica, Srića, eh, Mladen Vasari. Ja sam s njima na toj prvoj godini vrlo intenzivno radila i zapravo su nastale te improvizacije 1 i 2 u kojima je bila i Vera. Toliko topla, toliko talentirana osoba. Onda smo se mi odlučili za Joneska, ne pozdrave, gdje nije bilo ženske uloge, tako da su ostali e, njih troje, e, Srića, Vukmirica i Vasari. A onda su oni sljedeće godine napravili e, balade ne, sa radom. Ne, ne, ne. I, I... Kasnije sam ju srela još u... u skupo smo bili u žiriju na Zlatnom lavu uh -huh. u Umagu. Uh -huh. uh, ti razgovori s njima, ona je bila uh, uh, jedna uh, kako bi rekla, riznica uh, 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 iskustva životnih način na koje je ona promatrala ljudi. I, izuzetna osoba, a i takve su bile i njene kreacije. Pretužna da je otišla. Evo, opet tužna. A, ovaj, ja bih rekao nešto a, da, veselo. Ovoga, a ti će se ići. Ovaj, da, tiče se ici. Razgovaramo o ljudima koji su otišli. Ako smijem nešto reći, to bi... i zato, mislim mislim, da sam ja brizu. I zato mislim, ne, nego mislim, zato što počeli smo razgovor o na nagradi za životno djelo, To onak zvuči bum, onak kao, ono, da, pa sad su da, to da, se da. zaokružili. Opće mi to, opće nije fasciniralo. Kod tebe za životno djelo ni najmanje. O, ovaj, ali, ici ovaj, zapravo, da spojimo sve ovo što smo govorili, karakteriziraju jedna glumačka kola, jedna ad hoc postavljena pozornica koja ne prestano putuje. I ta kola idu. Mnoga predstave koje Ici radila su bile sa, su bile sa tim. Postanem, e, e, neko siđe s kola, neko se popenje na ta kola. Neko e, dođe, neko ostane malo dulje, neko ostane malo kraće. Svako ostavi neki svoj trag, neku svoju rekvizitu, neki svoj kostim. Ovoga, i, tako, I ta se kola neprestano kotrljaju i kreću. I zato mislim da ovaj, e, pa su tako neki ljudi bili na kolima. E, I ostavili njav, trag. Ne, ostavili trag sišli su privremeno, ovaj, možda ih sretnemo iza nekog ugla u nekom drugom, na nekoj drugoj pozornici, takav je to ovaj život. I mislim da je to je ovoga, to Tako da mislim, u svemu ovom govorimo o ljudima koji trebaju treba osjetiti neku radost da su bili na toj pozornici koja dakle. koje je, ovaj, ja manje sa njima, lici puno više mm -hmm. sa ovim ljudima kojima smo govorili, su se popeli mm -hmm. na ta njezina kola. Još je početak godine, pa još primjereno da si zaželimo ovaj, sve najbolje u ovoj. Dobro, molim, nemoj najbolje, nemojmo petice. Ovo, da, toliko, su bile jedinice, ajmo trojke. Da se dobro. ne trese više. Trojke. Ajmo dobro si najbolje previše. Ne, vam, si... Dobro nam će nam biti super dobro. Dobro, i evo, baš sam znati željna što će u vašem poslu se novo pojaviti. Biće sigurno nešto novo i drugačije i to me isto zapravo silno veseli što će kazalište, kako će kazalište odgovoriti na sve ovo? Baš. Pa ja jedva čekam da, da se cijepim pa da to mogu zajedno sa suradnicima, sa glumcima, da to možemo Kren. ispitati i pronaći. A ja jedva čekam da se, e, e, nije sasvim poetično, da se malo sustav promijeni kazališni, da se e, ipak mnogi glumci jako teško žive ili uopće, i da se proluftaju ti ansambli, da se promijeni neka i da, da dobiju i mlađi, da dobiju svi ovi nezavisni koji moramo im sad spomenuti. Ljudi koji puno rade, koji žive isključivo tih punih gledališta koje rade, kojima je sad vrlo teško i treba im dati priliku i treba svima dati nekako da to sve malo proluftamo te ovoga. Mislim da dolazi neko dobro vrijeme. Ja sam doista optimista je baš kako uh, smo Krešo i ja radili sa tom diplomskom uh, godinom. Ima toliko iznimno talentiranih mladih glumaca, ali koji još uvijek nemaju gdje da igraju. To bi trebalo biti neki sustav koji bi omogućio uh, pronašo mjesta i, i, i dao priliku tim ljudima da, da rade. Jer su zaslužili, to mi znamo. Da. Pa možda sad nakon ove uzdrmanosti to uzdrmalo, pa je prava da, prilika da se da. ipak nešto krene. Nije si... kazalište nije skupo. nije Kako kaže Bruk, staviš jedan stolac na scene i, kaz... i predstava je počela. Oto, kazalište, dakle, mislim, kad zbrojiš ove uzaludne ljubavne trudove oko novaca koji onako na sve strane lete besmisleno i kažeš kazališ, ovoga, kazalište je doista ne košta puno i svugdje se može napraviti. Eto. Hvala vam lijepo na razgovoru i na, evo, optimističkom završetku. Hvala vama, vama što ste nas pozvali.